Dragi ljubitelji astrologije, dobar dan, dobrodošli. Danas je ponedjeljak počinje novi radni tjedan. Vjerujem da ćete se dobro osjećati, pogotovo što je mjesec u raku u svom sjedištu. Um, on je tu kod svoje kuće i želi vam poručiti sljedeće. Dati vam pozitivnu i dobru energiju za emocije, za dobar osjećaj, da budete pristojni i ugodni u komunikaciji s ljudima. Lagano krenite u tjedan dok je mjesec u raku onda su emocije dosta izražajne. Nemojte previše k srcu primati nekakve kritike s obzirom na posao, a niti od emotivnog partnera. Ublažena situacija ponašanja biti će imperativ u vašem ponašanju ako želite dobro proći dan. U globalu, ono što je nekako najinteresantnije, kada je taj mjesec u raku, jest da se možete posvetiti sebi iz unutra i, preispit, i preispitivati svaku reakciju koju imate na osnovu nekakvih okolnosti koje vas okružuju. I ukoliko u tome budete ustrani, onda ćete napraviti za sebe veliku stvar. Dakle, opušteno, smireno sa puno emocija, s puno suosjećanja prema drugim ljudima osim naravno prema onima koji stvarno pretjeraju, jer rak nije uvijek baš ugodan i osjetljiv kao što neki govore. On ima čvrst, jako oklop, boga mi i ona jaka klješta, pa ako baš netko vas toliko jako nervira i maltretira, onda ga malo pritisnite ili riječima, ili nekakvim drugim argumentima i pokažite da niste tako mekan orah pa da se može svatko iskaljivati na vama. Uglavnom, poruku ste dobili, krenite u dan, vidimo sutra, do tada veliki pozdrav od Kastora.